Turska vojna operacija u Siriji je na vrhu agende turskog predsjednika na sastanku sa kolegama iz Irana i Rusije. Turska vojska gomila snage da udari na sirijske kurdske borce grupe YPG, za koju Ankara tvrdi da je povezana sa kurdskim pobunjenicima koji se bore protiv Turske. Iran se protivio prilično glasno turskoj predstojećoj vojnoj kampanji u Siriji. Možda će i oni sami otići tamo i intervenirati. Turske snage već kontroliraju veliki pojas Sirije uzduž granice s Turskom, te Teheran brine rastući utjecaj Ankare u zemlji koju smatra bliskim saveznikom. Erdoganovi napori da prevaziđe protivljenje Irana zakomplicirani su njegovim pomirbenim naporima sa Izraelom i Saudijskom Arabijom, obima suparnicima Irana. No do dogovora bi moglo doći. They will not both invite. Neće oni pozvati Erdoana u Teheran, a onda ga uvrijediti, rekavši da ako će imati dobre odnose sa Saudijcima i Izraelcima, onda nije dobrodošao. Sa ruskim snagama u kontroli nad sirijskim zračnim prostorom, Erdoanu treba i Putinova suradnja. Dvojica lidera raspravljaju i o sporazumu o izvozu ukrajinskog žita na svjetsko tržište. Aspekti izvoza ukrajinskog žita i Sirije su međusobno isprepleteni, uvijek su i bili. Pregovori će pokazati gdje se glavni protagonisti, Turska i Rusija, mogu pogađati u okviru geografije njihove interakcije. Analitičari doživljavaju Erdoganov sastanak sa Putinom kao ključ za osiguravanje sporazuma o žitu. Oni također kažu da sve to naglašava rastuću diplomatsku vještinu turskog lidera. Erdoğan je otišao u Saudijsku Arabiju, razgovara i sa Zelenskim i sa Putinom, sada odlazi u Teheran, a ovdje je bio i izraelski predsjednik. Dakle, pokazuje se Erdoganova višestranost i korisnost u diplomaciji u regiji. Na kritike zapadnih saveznika Erdoganu zbog njegovih bliskih veza sa liderima Irana i Rusije, prema analitičarima, on će, najvjerojatnije oslanjajući se na Teheran, odgovoriti upravo podsjećanjem koliko su važne te veze.